su mjesta na kojima se igračke najlakše izgube. Niko se neće izgubiti. E, dečki, čekajte. Jedan put. Jeste li spremni doživjeti uzbudljivu pustolovinu s neustrašivim igračkama? Vidite se to samo krvica! Učiti najcool poteze kung fu majstora. Ne propustite užasne animirane avanture. Priča o igračkama Noć vještica u 20 sati. Kung Fu Panda 2 u 20.30. U subotu na RTL.